Dobar večer, ovo je Dnevnik. Između ostalog, pogledajte. Vijeće ministara usvojilo nacrt odluke o ratifikaciji sporazuma o readmisiji s Pakistanom. Ministar sigurnosti Selmo Cikotić migrante želi rasporediti po cijeloj BiH. Provjerili smo, može li to i napraviti. Epidemiološka situacija u BiH i dalje stabilna. Danas 300 novozaraženih koronavirusom. Danas pomak u pregovorima vlade i sindikata zdravstvenih radnika Hercegovačko-neretvanske županije. Unatoč porastu vodostaja Save, nema opasnosti od poplava u Posavini. Tlo u Banovini i dalje se trese, materijalne potrebe su velike, a Hrvati iz BiH i dalje prikupljaju pomoć. Vijeće ministara BiH danas je usvojilo nacrt odluke o ratifikaciji sporazuma o readmisiji s Pakistanom i uputit će ga Parlamentarnoj skupštini BiH na ratifikaciju, izjavio je ministar sigurnosti BiH Selmo Cikotić. Ministar kojemu je migrantska kriza u BiH donedavno bila seksi, danas je o istoj razgovarao i sa specijalnim predstavnikom za migracije i izbjeglice pri Vijeću Europe, Dragoslavom Štefanekom. Nakon sastanka ponovio je svoj stav o potrebi ravnomjernog raspoređivanja migrantskih prihvatnih centara na području cijele Bosne i Hercegovine. Koliko je to realno, u svojoj priči otkriva kolega Tihomir Šutalo. Različita viđenja prije svega bošnjačkih političara u rješavanju migrantske krize dovela su do odlaska bivšeg ministra sigurnosti Fahrudina Radončića. Dok je bio još na čelu ovog ministarstva, Radončić je migrantsku krizu planirao riješiti na idući način. Ljudi koji ne žele da otkriju svoj identitet ne mogu ići više u centre za smještaj ilegalnih migranata, nego moraju ići u pravi pritvor. I bit će tamo godinu ili dvije ili pet dok se ne otkrije njihov identitet. Pouzdano znam da pojedine zemlje kao što je Pakistan neće biti kooperativne u cijeloj ovoj priči. Mi najviše znati sami ilegalnih ekonomskih migranata imamo iz Pakistana, Afganistana, Bangladeša i drugih zemalja. A nakon što je napustio svoju funkciju, Radončića zamijenio Selmo Cikotić, kadar SDA, koji navodi kako je čuo mnoge seksi ideje o tome da migrante treba vratiti u zemlje porijekla, ali u njihovu dolasku vidi i ekonomsku računicu. Činjenica je da se dijelom osjećaju negativne posljedice prisutstva migranata. Međutim, postoji neki pozitivni aspekti prisutstva migranata na tom prostoru. Imate reduciran turizam ili neke poslove na jednoj strani, ali imate povećanu potrošnju mnogih dobara zbog prisutstva migranata koji kupuju, troše i tako dalje. A u svog ministra stao je lider SDA koji smatra kako migrante treba raspodijeliti po čitavoj državi. Cikotić je jedini prav. Jedini se on trudi da nešto uradi. Svi ostali su krivi. Svi od predsjedništva koje treba donijeti odluku da se zaustavi efikasno ulazak, da se vojska iskoristi u tu svrhu. Od vlasti u entitetu RS koji uopšte neće da vidi taj problem, samo guraju te ljude prema federaciji. Od granične službe koja na 25 km ima jednog graničara. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik je jasan kada je u pitanju raspoređivanja migranata po čitavoj državi. Republika Srpska nikakve kampove neće otvarati i ne treba očekivati takvu odluku od Republike Srpske. I ono što mi mislimo jeste da imigrant ovdje ne dolaze da ostanu u Bosni i Hercegovini, nego da se dokopaju same Evropske unije. Zamolili smo i da migrante ne vraćaju u Bosnu i Hercegovinu i da te migranti, naravno, kad već se probiju gore gdje žele da idu, a tu na kraj krajeva Evropska unija ih ohrabrila na ovaj daleki put od svojih kuća pa sve do evo nas pa dalje prema Evropskoj uniji, da nam ne vraćaju te migrante, jer to generiše dodatne probleme. Pokušaj da se migranti izmjeste na područje Hercegovačko-neretvanske županije sve je učestalija priča, ali za tako što nema zakonskog uporišta. Ukoliko dođe do toga, policija ove županije dužna je djelovati prema odlukama zakonodavnih organa vlasti. Zaključak skupštine kaže da sva tijela uprave sa svih razina vlasti u Bosni i Hercegovini prilikom bilo kakvih premještaja migranata na području naše županije moraju se usuglasiti, znači sa tijelima vlasti u našoj županiji, ali i tijelima lokalne samouprave. Mi smo vidjeli prije mjesec dana otprilike velike probleme i negodovanja ljudi u
općine Konjic, u gradu Konjicu, prilikom pokušaja razmještaja migranata na lokaciju Bradine. Sasvim sigurno da mi slične reakcije bila, znači, i kod ljudi i ostalim lokalnim sredinama Bosne i Hercegovine, u našoj županiji, pardon, a vidimo da je tako slično i Bosne i Hercegovine, i smatramo, znači, da jednostavno bez suglasnosti lokalne zajednice, bez suglasnosti, znači, tijela vlasti u županiji, takvo što nije moguće. Bevanda navodi kako postoje dva rješenja kada je u pitanju migrantska kriza u našoj zemlji. Nije rješenje, dakle, disperzija migranata na cijeli teritoriji Bosne i Hercegovine. Smatram da je to samo jedno produbljenje krize. Rješenje bi bilo sasvim sigurno da se u što skorijem vremenu kadrovski, materijalno, tehnički opremi granična policija Bosne i Hercegovine, da se osigura istočna granica Bosne i Hercegovine, da ona postane nepropusna, a da se, što je moguće prije, stupi u kontakte sa zemljama iz kojih potiču migranti koji danas jesu u Bosni i Hercegovini, te da se potpišu ugovori o readmisiji i da se ti ljudi, znači, nakon određenog vremena vrate u svoje matične zemlje. Bosna i Hercegovina teško može sama riješiti ovaj problem. Nemamo propise za rješavanje ove materije, navodi profesor Gordan Radić. Europa se hvali sa slanjem određenih novčanih sredstava Bosni i Hercegovine za zbrinjavanje tih migranata, ali praktično to Bosni i Hercegovini ništa ne znači. Ti novci jednostavno po meni nisu vrijedni ove ugroze koja Bosni i Hercegovini prijeti od migranata koji praktično nisu izbjeglice, koji nisu iz zemalja koji su pogođeni ratnim područjima, koji nisu starci i žene i djeca, nego većinom mladi ljudi sa neprovjerenim dosadašnjim profilima i dosijeima, vjerojatno u zemljama neki od njih imaju i određene kriminalne dosije. Jedno od rješenja migrantske krize uputio je Predrag Kožu, kojim bi zastupnički dom trebao zadužiti Vijeće ministara te Ministarstva sigurnosti i vanjskih poslova da hitno pokrenu proceduru za potpisivanje sporazuma o admisiji s Afganistanom, Irakom, Bangladešom, Iranom, Egiptom, Tunisom, Alžirom i Marokom. Tom inicijativom, ako prođe fazu povjerenstva i bude usvojena u zastupničkom domu, Vijeće ministara bi bilo zaduženo da u poduzetim aktivnostima i njihovim učincima izvijesti zastupnički dom najkasnije 90 dana od dana usvajanja inicijative. Dužnosnici u sjedištu Središnjeg izbornog povjerenstva u Sarajevu potvrdili su kako su Milorada Dodika, predsjedatelja predsjedništva, prijavili tužiteljstvu BiH jer su ocijenili kako je počinio kazneno djelo za koje se može dobiti kazna u trajanju od 6 mjeseci pa do 5 godina zatvora. Naime, Dodik je prijavljen na osnovi odredbi članka Kaznenog zakona BiH koji predviđa kažnjavanje službene ili odgovorne osobe koja na temelju razlike u rasi, boji kože, nacionalnoj ili etničkoj pripadnosti, vjeroispovijesti, političkom ili drugom uvjerenju, spolu, seksualnom opredjeljenju, jeziku, obrazovanju, društvenom položaju ili socijalnom podrijetlu, uskrati ili ograniči građanska prava utvrđena Ustavom Bosne i Hercegovine, ratificiranim međunarodnim ugovorom i zakonom BiH. Dodik je prijavljen zbog njegovih izjava o članici Središnjeg izbornog povjerenstva Manji Bjelici Prutini, za koju je između ostalog kazao kako odluke kao članica tog tijela donosi na temelju činjenica da jest ili je bila udana za osobu bošnjačke nacionalnosti. Sud Bosne i Hercegovine proglasio je danas Senada Kasupovića krivim za terorizam i osudio ga na 3 godine zatvora. Kasupović je podrijetlom s područja Velike Kladuše u BiH i jedan je od nekoliko stotina državljana ove zemlje koji su se borili za terorističku organizaciju Islamska država na području Sirije i Iraka. On je 2013. godine tamo otputovao iz Bosne i Hercegovine preko Turske, a istragom je utvrđeno kako je u Siriji i Iraku ratovao kao pripadnik terorističke postrojbe koja je nosila naziv Al-Aqsa. Mediji su ranije objavili kako je ratujući za islamiste najmanje 2 puta bio teže ranjen. U Bosni i Hercegovini danas je 330 novozaraženih koronavirusom, dok je od uzroka povezanih s njim preminulo 16 osoba. Jučer su novozaražene bile 2 osobe više, što je potvrda kako je epidemiološka situacija stabilna.
U protekla 24 sata testirana su 2533 uzorka, što znači da je tek svaki osmi bio pozitivan. U federaciji je taj postotak i bolji jer je pozitivan bio svaki deseti uzorak, odnosno njih 180. Novi slučajevi su registrirani u svim županijama u Federaciji BiH, izuzev u Bosansko-Podrinskoj. U protekla 24 sata u Federaciji BiH bilo je 11 novih smrtnih slučajeva povezanih s koronavirusom. U Zeničko-Dobojskoj županiji ih je bilo 4, Sarajevskoj 3, Tuzlanskoj 2, a Srednjobosanskoj i Herceg-Bosanskoj po 1. Zasjedala je Vlada Federacije BiH. Na sjednici se očitovala i o zaključku kojim ju je Zastupnički dom Parlamenta Federacije zadužio da najkasnije do 15. veljače u parlamentarnu proceduru po hitnom postupku uputi novi zakon o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica za vrijeme trajanja recesije. U očitovanju vlade je navedeno kako je u ovoj godini predviđen blagi rast BDP-a od 2,8% u odnosu na 2020. godinu i poručila kako bi donošenje tog zakona, kojim bi bila donijeta bilo kakva privremena obustava primjene određenih propisa, bilo u suprotnosti s principima tržišne ekonomije. Vlada je u ovoj godini nastavila s ekonomskim politikama s ciljem oporavka i stabilizacije gospodarstva. Te politike se prije svega odnose na dostizanje razine zaposlenosti prije stanja nesreće i njihovo očuvanje, te fiskalnu stabilnost proračuna i izvanproračunskih fondova, a posebice stabilnost zdravstvenog sustava, priopćeno je nakon sjednice. U okviru pojedinih programa vlada će, navodi se, stimulirati kreditiranje poslovnih subjekata uz jamstva garantnog fonda te regresirati i kamate za sve korisnike tako osiguranih kredita. Uz postojeće programe i mjere u okviru određenih resora bit će nastavljeno financiranje fonda za stabilizaciju, što će, kako tvrdi vlada, predstavljati značajan poticaj oporavku i stabilizaciji gospodarstva. Napravljen je pomak u pregovorima vlade Hercegovačko-neretvanske županije i sindikata zdravstvenih radnika, koji su već neko vrijeme u generalnom štrajku zbog nepotpisivanja kolektivnog ugovora. Danas je na poziv županijskog premijera Nevenka Hercega održan sastanak s Ivicom Manićem, predsjednikom reprezentativnog nezavisnog sindikata zaposlenika SKBA Mostar. Iz vlade se nadaju kako će u predstojećim danima zajedničkim naporima riješiti sva sporna pitanja, što će u konačnici dovesti do početka pregovaranja i zaključivanja granskog kolektivnog ugovora. Nakon sastanka Anić je pred novinare izašao zadovoljan i s nadom u skori početak pregovora sukladno potpisanom protokolu. Razgovarali smo svemu problema koji su nastali i zaista mogu sad iskazati jednu vrstu zadovoljstva i mislim da smo ovo trebali možda prije puno napraviti. Nadamo se uskoro početku samog pregovora sukladno protokolu i da se ova dva tima napokon sastanu i da riješimo naše nedoumice, a to je potpisivanje kolektivnog ugovora na obostrano zadovoljstvo između sindikata i ove vlade HNŽ. Je li dalje sporan sastav pregovaračkog tima sindikata? Da, oni su putli pitanje federalnom ministru, evo putli su, kako kažu, i požurnicu federalnom. Ovo bi sve puno bilo brže, ne bi bilo ni to sporno, ni pregovarački tim, sve, samo da smo evo ranije sjeli ovako ljudski zaista porazgovarali, jednostavno stavili otvorene karte na stol i vidite, čim tako nešto radite, odmah urode i plodom. Prvi put smo samo reći zvančno i upoznali, otvorili smo karte i razgovarali, oni su iznijeli svoju stranu, ja sam ispred sindikata i što smo mi ispred oba sindikata iznio našu stranu, iskazao sam iskreno i žaljenje što već u 6. mjesecu nismo sjeli za pregovarački stol. Oni su iznijeli također svoju verziju zbog čega se to tako desilo. I evo, ono što trebamo staviti akcenat kako sada da svi sjednemo za pregovarački stol u dobroj vjeri i da napokon potpišemo taj kolektivni ugovor.
U Posavini je zbog topljenja snijega u proteklih tjedan dana došlo do blagog porasta vodostaja rijeke Save. Stanje na vodomjernim stanicama Slavonski Brod za Odžačku Posavinu i Slavonski Šamac za Srednju Posavinu trenutno nije alarmantno, te se u idućim satima očekuje opadanje vodostaja, doznajemo u Upravi civilne zaštite Županije Posavske. Iako je vodostaj rijeke Save na području Posavine bio u porastu u proteklih tjedan dana, stanje je zasad stabilno te se uskoro očekuje opadanje vodostaja. Pa u proteklih tjedan dana rijeka Save narasla približno oko 3 metra. Nama zanimljive točke mjerne su Slavonski Brod za Odžačku Posavinu i Slavonski Šamac za Srednju Posavinu ili za područje općine Domanjevac Šamac i općine Uraše. Trenutno do uvođenja redovnih mjera trebala bi Sava narasti još otprilike do 2 metra. Današnjim danom rijeka Sava počela da stagnira i mi očekujemo da će početi tako da opada. Za sad ne prijeti nikakve opasnosti od poplava. Kako doznajemo u Upravi civilne zaštite Županije Posavske, stanje vodostaja rijeke Save se redovno prati, a također su i u kontaktu s Agencijom za vodno područje rijeke Save koji poduzimaju određene mjere ukoliko je potrebno. Prilikom uvođenja redovitih mjera, firme i agencija koji su zaduženi za obranu od poplava vrše nadzor obrambenih objekata uz rijeku Savu. A uvođenjem vanrednih mjera vrši se angažiranje ljudstva, eventualno kažem intervencija na nekim dijelovima gdje bi bilo se ukaže opasnost. Za područje Odžačke Posavine na vodomjernoj stanici Slavonski Brod redovne mjere obrane od poplava uvode se na 730, a izvanredne na 800 cm, dok se na stanici Slavonski Šamac za područje Srednje Posavine, koja obuhvaća općine Orašje i Domaljevac Šamac, redovne mjere uvode na 650, a izvanredne na 700 cm. Tlo na području Banovine se ne smiruje. Potres jačine 3 stupnja prema Richteru zatresao je sinoć područje Sisačko-moslavačke županije. Pored neizvjesnosti i svakodnevnog straha od novih podrhtavanja tla, brojni stanovnici ovih područja su i u teškom materijalnom položaju. Potpora iz Bosne i Hercegovine stoga im je itekako dobrodošla. Pomoć je ovih dana odaslana iz Caritasa Mostarsko-duvanjske biskupije. Maja Pašalić. Livno, Rama, Tomislavgrad, Šujica, Glamoč i Bugojno, Travnik, Vitez i Novi Travnik, Kreševo, Kiseljak i Žepče. Samo su dio bosansko-hercegovačkih gradova i općina iz kojih je proteklih tjedana poslana pomoć potresom pogođenoj Banovini. Prvi dan smo s kombijem razvozili namirnice po selima, s tim da smo išli doslovno od kuće do kuće i pitali ljude što im je potrebno. Tako da ljudi su tražili ono što im treba u tom trenutku. Voda nije za piće, nekom je trebala voda, nekom mlijeko. Udruga Volni Vitez odmah po dobivanje informacija o nesretnim događajima iz Republike Hrvatske stupila je u kontakt sa kolegama koji su u Petrinji, u Sisku, Hrvatskoj Kostajnici, u Banovini, koja je najviše zahvaćena ovim potresima i nesrećama. I odmah smo bez ikakvog razmišljanja odlučili svoje kapacitete ljudske i druge logističke koje imamo staviti u funkciju pomoći. Da smo pozvali naše privatne poduzetnike s prostora općine Žepče, tako isto sve organizacije na nivou kantona i federacije, kroz strukturu našu pozvali smo sve građane koji žele preko tekućeg računa Crvenog križa koji je operativan, da uplati određena sredstva, gdje ćemo to sve sabrati i onda uručiti opet instituciji Hrvatskog Crvenog križa. Pokrenuta jedna akcija na lokalnoj razini skupa sa našim Franjevačkim samostanom, skupa sa Crvenim križem, sa udrugom BiH Hrvata Prsten, gdje se već naši gospodarstvenici, ali i naši građani uvelike odazivaju. I ta pomoć će biti prije svega u građevinskom materijalu. A građevinski materijal, higijenske potrepštine, prehrambeni proizvodi i financijska sredstva iz svih krajeva Bosne i Hercegovine olakšali su ove izuzetno teške dane stanovnicima Banovine. Pomoć je ovih dana između ostalih stigla i svih župa Mostarsko-duvanjske biskupije, predvođena Mostarskim Caritasom, koji je sredstva prikupljao kroz tri razine. Župna razina, pojedinačno uplate našeg račun Caritasa koje smo poznanili i preko donatorskog broja. Dakako, kolekta
sa župe i prinosa župa bili se najizdašniji. Tu je se prikupilo nešto oko 408 tisuća, nešto preko 408 tisuća maraka. Uplate pojedinačne na žiroračnom karta sa bilo se nešto oko 35 tisuća maraka. I bilo je 35 tisuća poziva na donatorski broj, puta dva, oko 70 tisuća maraka. Tako da smo, Bogu hvala, u ponedjeljak mogli, bolje rečeno već u petak, na žiroračun karta Sisačke biskupije poslati nešto preko 515 tisuća maraka. Ovim činom, dodaje Majić, pokazano je veliko srce, humanost i suosjećajnost s ljudima u potrebi, koji su, ističe, na pomoći silno zahvalni. Veliki Boži dar koji u sebi imamo i ja se nadam da sa ovakvim akcijama on se još više otkriva i čini nas više ljudima i svatko koji je uplatio ili jedan put nazvao donatorski broj ili dao milodar u crkvi ili izvršio uplatu, nije se pokajao, nego je se osjetio unutar zadovoljniji. Pa evo neka i ova škola u koju smo nenadano ušli, gdje smo možli položiti ovaj ispit dobrote, ljubavi prema bratu potrebi, evo bude jedan kapital na kojem ćemo graditi i našu budućnost, ne samo u elementarnim nepogodama, nego siromaha i potrebitih uvijek imamo za se, treba ih znati prepoznati i treba im u ljubavi i to djelo to ljubavi prići. Iako je do sada prikupljena pomoć poslana, akcija i dalje ostaje otvorena. Caritas Mostar u suradnji s Eronetom i radiotelevizijom Herceg Bosne i dalje će nastaviti raditi na potpori ljudima u Banovini. Agencija za zaštitu osobnih podataka BiH u prošloj godini zaprimila je 168 prigovora nositelja osobnih podataka, a po prijavama građana pokrenut je 101 postupak po službenoj dužnosti. Podaci su to s današnje konferencije za medije koju je ta agencija organizirala povodom Europskog dana zaštite osobnih podataka. Čelni ljudi agencije najavili su uskoro i donošenje novog zakona o zaštiti osobnih podataka, a koji će biti usklađen s novim propisima Europske unije. Agencija za zaštitu osobnih podataka Bosne i Hercegovine u ovoj godini zacrtala ambiciozne planove, a kako je kazao njezin ravnatelj Dragoljub Reljić, prioriteti su donošenje novog zakona o zaštiti osobnih podataka, ratifikacija konvencije 108+, koja se smatra europskim temeljem privatnosti, te donošenje pravilnika koji se odnosi na unutarnju organizaciju agencije. Vama je poznato da smo mi po potpisivanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju preuzeli obavezu da zaštitu ličnih podataka uskladimo sa pravom Europske unije, odnosno znači evropskim zakonodavstvom i sa drugim međunarodnim konvencijama. To je urađeno 2006. godine kada je tada donesen zakon, međutim u međuvremenu Europski parlament je donio nove propise i propisao drugačiji način, poboljšao način, znači zaštitu ličnih podataka svih svojih građana, čak i propisao i eksteritorijalni princip i mi smo u obavezi u skladu sa preuzetom obavezom, u skladu sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju da implementiramo tu uredbu koju je donio, to je znači opšta uredba o zaštiti ličnih podataka ili GDPR. Pripremljen je novi zakon o zaštiti podataka za kojeg se očekuje kako bi u veljači mogao biti razmatran na vijeću ministara, u ožujku i na povjerenstvu parlamentarne skupštine. Zakon će, kako je kazano, propisati mnoga nova rješenja kao i obveze kontrolorima i samoj agenciji. Ono je sad u fazi kod resornog ministarstva, to je ministarstvo civilnih poslova i evo, direktor je malo prije rekao da ćemo u utorak imati sastanak sa ministricom Gudeljević po pitanju između ostaloga i ovog zakona, odnosno proceduralnog hodograma vezano za usvajanje, tako da bi stigli ovaj rok u lipanj prije godišnjih odmora da se usvoji zakon u parlamentarnoj proceduri. Agencija je u prošloj godini zaprimila 168 prigovora nositelja osobnih podataka, a po prijavama građana pokrenut je 101 postupak po službenoj dužnosti. Najveći dio njih je uspješno riješen. COVID-19, dakle, obilježio je sve aktivnosti kod sviju, pa tako i kod nas, s tim da je najveći broj prigovora i prijava agencija zaprimila vezano za objavljivanje ličnih podataka lica koja su zaražena COVID-19, kao i onih lica koja su stavljena rješenjem u izolaciju, samoizolaciju ili čak karantenu.
U tom pogledu je agencija donala jedno sveobuhvatno rješenje, znači imali smo više prigovora i prijava kojim je zabranila svim nadležnim organima u Bosni i Hercegovini, uključujući i tijela civilne zaštite, da objavljuju te podatke o licima. Veliki broj zaprimljenih žalbi odnosi se na video nadzor te na objavljivanje osobnih podataka na službenim web stranicama. Vodič suđenje u razumnom roku predstavljen je danas u Sarajevu, a riječ je o publikaciji koja je sačinjena u okviru projekta Jačanje pravosudnih kapaciteta u BiH za usklađivanje domaće sudske prakse s europskim pravnim standardima. Predsjednik Ustavnog suda BiH Zlatko Knežević je na predstavljanju izjavio da je u vodiču naglašena obaveza vlasti da svim građanima osigura mogućnost da svoje stvarno ili zamišljeno pravo dobiju intervencijom sustava u najkraćem mogućem roku. Zakon o suđenju u razumnom roku imamo u Republici Srpskoj, u Federaciji je također pripremljen. Mi na državnoj razini zakon smo uputili na mišljenja, a evo opet se vraćam na ta naša mišljenja i našu proceduru poslovničku po pitanju upućivanja zakona na vijeće ministara. I s druge strane, sud Bosne i Hercegovine, odnosno taj naš zakon koji bi se odnosio na suđenju u razumnom roku na razini Bosne i Hercegovine, nema toliko zaostataka i nema toliko problema, ali to nas nije spriječilo da idemo sa ovim zakonom na državnom nivou i očekujem da bi i on vrlo brzo mogao ući u parlamentarnu proceduru. Federacija Bosne i Hercegovine je u siječnju prošle godine na vladi usvojila zakon o suđenju u razumnom roku, poslala ga u parlamentarnu proceduru. Vlada je zauzela stajalište da je prioritet prema parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine jednom i drugom domu da u prvom ovom tromjesečju ovaj zakon usvojimo na parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Sutra je na rasporedu prva premijera u novoj sezoni Hrvatskog narodnog kazališta. Ja od jutra nisam stao, naslov je uratka koji muškarce stavlja u ulogu žena i time se poigrava sa stereotipima. Kombinacija je to komedije i drame koja u Mostar dolazi kroz širu umjetničku suradnju. Za kraj siječnja, točnije sutra o 19 sati, opet se otvara kazališna scena, a predstava Ja od jutros nisam stao, zanimljiv je eksperiment Une Vizek koja je stavila muškarce u ono što smatramo tipičnim ulogama žena. Također prva je ovo suradnja HNK Mostar i redatelja Dražena Krešića, koji tvrdi da autorica stereotipima pristupa na svakodnevni način, bez potezanja velikih filozofskih i političkih tema. Jer to je tema koja je, rekao sam na početku, sklizak teren, ljudi ne rade o tome, govore. Zahvalio bi se Jeleni što potegnula to i pitanje konteksta u ovom trenu ove predstave. To je važna tema i ne treba joj se olako pristupiti. Glumački ansambl jedva čeka pokazati kvalitetne pripreme za predstavu, od njihove izvedbe na sceni do svih popratnih sadržaja, a dodatnu notu odgovornosti i pristupu daju recentni događaji i podizanje glasa protiv zlostavljanja. Mi nismo mogli ni slutiti kakva će se dešavanja pokrenuti kroz jedno mjesec dana narednih. Hrabrim istupom jedne žene koja je odlučila da više neće šutiti i kakve će to razmjere poprimiti u regionu. Samim tim smatram da je značaj ove predstave ogroman i da izlazimo u najbolje moguće vrijeme s ovom temom. Ali evo, meni je žao što nije tu Ena Kurtelić, koja nam je stvarno pomogla u radu na ovoj predstavi, jer je dosta fizički nezahtjevna, ali fizički drugačija predstava u odnosu na recimo dvije predstave koje sam radio u Hrvatskom narodnom kazalištu. Glazbenik Mario Knezović pošao je stopama ostalih članova obitelji, pa iako s nešto glumačkog iskustva, sada će imati prvo pravo pojavljivanje na kazališnoj sceni. Ne znam koliko će ovo sad treba proći da bi ja mogao sabrati svoje dojmove, koliko ovo će utjecati na mene, na moj stvaralački rad i na muziku, ali sigurno sam da hoće. Evo, hvala još jednom instituciji Hrvatskog narodnog kazališta što mi je dalo priliku da steknem ovako jedno predivno iskustvo i svim suradnicima. Koliko je to u okvirima života koje je zadala korona moguće, HNK će raditi nove predstave te nastaviti sa svojim starim projektima. To što su dramski studio mladih, u međuvremenu smo započeli neke nove projekte, kao što je radionica dramskog pisanja i radionica pisanja scenarija, tako da mislim da
imamo određene aktivnosti s kojima možemo ispuniti društvenu i kulturnu zadaću koju kao kazališna institucija imamo. U predstavi muške likove glume Dražen Pavlović, Ivo Krešić, Ivan Skoko i Mario Knezović, dok sve ženske uloge igra Jelena Kordić-Kuret, a tekst Une Vizeke praizvedbu imao u zagrebačkom satiričkom kazalištu Kerempuh 2019. godine. Hrvatska futsal reprezentacija je kvalifikacije za europsko prvenstvo otvorila pobjedom. U Varaždinu je nadigrala Albaniju rezultatom 4-1. Nakon velikog neuspjeha i neodlaska na svjetsko prvenstvo na klupu Hrvatske sjeo je Marinko Mavrović. U ovaj susret Hrvatska je ušla kao veliki favorit, ali prvi su do vodstva stigli Albanci, koji su očekivano prijetili iz kontranapada. Prvi takav iskoristili su na isteku druge minute. Od 3. do 19. minute gledali smo opsadu gostujućeg gola. Većina šuteva završila ili u bloku ili u rukama vratara Albanije. Ipak popustila je koncentracija u 19. minuti. Novak je odlično uposlio Marinovića za 1-1. Samo 12 sekundi do kraja prvog poluvremena Hrvatska preokreće rezultat. Strijelac je jedan od najboljih igrača Olmisuma Stjepan Perišić. U nastavku susreta ista slika. Hrvatska dominira dok Albanci vrebaju pogrešku, ali je nisu dočekali. U 31. minuti Josip Sutton izvodi korner, a Dario Marinović pokazuje o kakvom se igraču radi. Konačnih 4-1 postavio je Matošević u 35. minuti. Znači, naša želja je bila da brzo otvorimo utakmicu sa brzim pogotkom, međutim dogodilo se upravo ono što njih drži u utakmici, a to je brza kontra i rani gol, upravo što se dogodilo, i tu se uvukla malo nervoza u nas. Probali smo držati visok ritam, visoki pressing i znali smo u biti da smo fizički spremni ekipa od njih i da oni moraju past. Pa očekivali smo utakmicu, oni su stali plitko dole i čekali neku svoju kontru, i onda kad ih ta jedna kontra, kad im donese jedan pogodak, automatski to da neki elan, neki još veći naboj, i nije to teško razbiti, nije to nešto se ne događa u futsalu i puno utakmica kad jedan protivnik je bolji na papiru, se zna dogoditi. Čekali smo svoju priliku strpljivo, na kraju taj jedan prekid, kasnije drugi, što je jako bitan segment u takvim utakmicama gdje imamo puno auta, puno kornera. Raduje i to također, jedan vrlo bitan segment za dalje, i na kraju mislim da je naša pobjeda zaslužena. Sljedeću utakmicu Hrvatska igra u subotu od 15 sati kada gostuje u Danskoj. Danska je totalno suprotna ekipa od Albanije. Albanija ima nekoliko jako dobrih pojedinaca, međutim fizički imaju problema. Danska nema problema sa fizikom, ali ima više tehničkih problema, ajmo reći. I ono što je kod Danaca zanimljivo je da se pokušavaju nadigravati sa svima, i sa Španjolskom, sa ne znam, slabijim reprezentacijama. Uvijek igraju istim sistemom sa tim visokom presingom i ovoga. Međutim, normalno da smo mi bolja i jača reprezentacija. Ako budemo ozbiljni na nivou, mislim da ne bi trebali imati problema. Uz već spomenutu Albaniju i Dansku, u grupi sa Hrvatskom je i uvijek neugodna Ukrajina. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Ostanite uz naš program. Doviđenja.